Molim dopuštenje za početak svečanosti polaganja prisege. Imate dopuštenje. Na zapovjed. Na strojilište ulaze prvi postroj koji predvodi satnik Tomislav Matić. Satnik Matić je u sastavu Oružanih snaga Republike Hrvatske od 1994. godine. U sastavu postroja nalazi se ukupno 71 ročnik, a među njima je i 15 ročnica. Obuka ročnika na dragovoljnom vojnom osposobljavanju Oružanih snagama Republike Hrvatske u središtu za temeljnu obuku Požega ukupno traje 8 tjedana, a provodi se kroz 3 razloga. Prvo razlog obuke ročnici prolaze kroz proces postupnog uvođenja u šire vojno okružje koje traje 1 dan. Drugo razlog obuke u trajanju od 3 tjedna provodi se podizanje psihofizičke spremnosti te prilagodba ročnika na uže vojno okružje. U trećem razlogu objedinjuju se sva znanja i vještine stečene kroz dotadašnju obuku te se provode pripremna gađanja, pojedinačne zadaće u realnim borbenim uvjetima i okolnostima, kao i provede znanja i vještina koje su stekli tijekom provedbe obuke. Gospodo ročnici na dragovoljnom vojnom osposobljavanju, pozivam vas da pristupite davanju svečane prisege. Prisežem da ću se u obnašanju svoje dužnosti pridržavati Ustava i zakona, da ću savjesno i odgovorno izvršavati službene zapovjedi, braniti suverenitet i teritorijalnu cjelovitost Republike Hrvatske, te poštivati i štititi temeljna načela slobode i jednakosti. Prisežem! Gospodo ročnici, čestitam vam na položenoj svečanoj prisezi. Hvala! Hvala i vjera! Ovo središte djeluje od 2007. godine i kroz ovo središte je do sada prošlo 8600 vojnika, odnosno vojnikinja koji su završile uspješno temeljnu obuku. Cilj djelovanja ovog središta je dragovoljno vojno osposobljavanje ročnika, odnosno ročnica u temeljnim vojnim vještinama koje su neophodne za nastavak njihove vojne karijere u postrojbama, operativnim postrojbama Hrvatske vojske, prvenstveno gardijskim postrojbama. Trenutno imamo 290 ročnika i ročnica, odnosno 61 ročnicu i 229 ročnika. Ovdje ja bih rekao da je to prva karika u lancu koji se zove Oružane snage, gdje oni dolaze, gdje se prvi put oblače i gdje se prvi put susreću sa vojničkim životom, načinom rada i sa ovakvom vrstom obuke koja će im kasnije u njihovim karijerama, odnosno vojnom pozivu, značiti jako mnogo. Ja sam Ana Marija Biočić, dolazim iz Imotskog, imam 23 godine, prvostupnica sam međunarodnih odnosa i diplomacije. Daljnje školovanje nastavila sam na Fakultetu forenzike i nacionalne sigurnosti. Cilj mi je imati što bolje rezultate kako bi ušla u djelatnu vojnu službu. Tata mi je branitelj, to je jedan od razloga zašto sam se prijavila na dragovoljno vojno osposobljavanje. Nakon završenih 5 godina fakulteta shvatila sam da želim svoju karijeru posvetiti vojsci. Zovem se Renata Šimunić, imam 23 godine i dolazim iz Gospića. Prvostupnica sam ekonomije. Odlučila sam se za dragovoljno vojno osposobljavanje iz razloga tog što su mi roditelji sami dragovoljci i branitelji iz Domovinskog rata i to mi je bila želja već jako dugo. Želim ovim putem pozvati sve ostale mlade koji se još nisu odlučili da dođu. Ovo je jedno predivno iskustvo, puno novih znanja i vještina i prepuno novih poznanstava. Ja sam Bepo Filipi, imam 27 godina, dolazim iz Sali sa Dugog otoka. S obzirom da se dugo godina bavim boksom i na neki način živim taj vojnički život, prijavio sam se na vojno osposobljavanje. Znam da podupiru sportaše pa će na neki način i mene, bar se nadam.
i da bi tako mogao nastaviti svoju karijeru. Ja sam Nikola Špehar, dolazim iz Zadra, imam 24 godine, student sam elektrotehnike. Razlog prijave na temeljnu vojnu obuku je ljubav prema domovini, obiteljska tradicija u vojnim službama. Roditelji su mi branitelji potekli iz Domovinskog rata, te na taj način se razvijala ljubav prema domovini i prenosila se sa oca na sina. Moje najstarije dijete odlučilo je pristupiti vojsci. Ja sam zbog toga ponosna i jako sretna. Njegovi djed, baka, sestra, brat, tetka, ujak, to što su ga podržati. Moja sestra se ovdje prijavila jer je tijekom cijelog života osjećala posebnu želju i poseban vojni poziv. Cijela obitelj kao i ja ju podržavamo u ovome i zato smo danas ovdje. Drago mi je što je naš rad prepoznat, a najbolji pokazatelj toga je ukazano povjerenje hrvatskog naroda i sve većeg broja mladih koji se odlučuju za časni vojni poziv i služenje svojoj domovini. Taj pozitivan trend dokazuje podatak da se od 2017. godine do danas godišnje provodi po 3 uputa dragovoljnog vojnog osposobljavanja, a u odnosu na 1 ili 2 uputa u prijašnjim godinama, od 2008. pa sve do 2017. I zato, hvala vam na vašem odazivu i što svojom odlukom o pristupanju dragovoljnom vojnom osposobljavanju pridonosite jačanju našeg obrambenog sustava, Hrvatske vojske i sigurnosti naše domovine. Mladi su budućnost ovog sustava i ja vjerujem u vaše sposobnosti, vaš potencijal i visoku motiviranost. Služenje domovini i očuvanje njezinih interesa diljem svijeta kroz vojnu službu jedna je od najtežih, ali i najčasnijih i najcjenjenijih obveza. Dragi roditelji, obitelji i prijatelji naših ročnika, hvala vam na potpori i razumijevanju koju iskazujete ovim mladim ljudima. Siguran sam da im puno znači i da im je olakšala donošenje odluke. Otpust!